Znači, važna točka sutra je ta 11. točka. Ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za projekte koji se financiraju iz EU fondova, konkretno naš Rotor Remetinec, o kojem smo već puno govorili. Mi smo prije godinu dana pokrenuli aktivnosti, odnosno razgovore oko mogućnosti financiranja rotora, a koji se počeo pripremati još puno, puno ranije. Prije 7 dana, točnije 13. ožujka, Ministarstvo prometa i infrastrukture, mora prometa i infrastrukture, donijelo je odluku o financiranju na čak 320,95 milijuna kuna. Mi smo na javni poziv, pored same rekonstrukcije rotora, pored samih radova koji iznose 286 milijuna kuna sa uključenim PDV-om, prijavili sve ono drugo što se moglo povezati sa tim projektom, sve aktivnosti još od travnja 2017. pa nadalje. Tako smo tu uključili, za što smo i dobili bespovratna sredstva, još 8,6 milijuna kuna za otkup zemljišta, 8,9 milijuna kuna za izgradnju elektroenergetske mreže, 4 milijuna za regulaciju prometa, 5 milijuna za mjerenje plinova u podvožnjacima, zatim troškovi plaća naših djelatnika koji su radili i koji će raditi na projektu oko 1,3 milijuna kuna, te drugi troškovi i uvjetovane aktivnosti koje svaki EU projekt mora imati. Tako smo uspjeli, znači, prijaviti 331 milijun kuna, odobreno je 320 milijuna kuna, radovi su 286, PDV je priznat trošak, uključeno u to i sve ove povratne aktivnosti su odobrene. To je sa sada najveći projekt ovakve vrste koji grad Zagreb financira iz bespovratnih sredstava, ali stavili bismo naglasak na za sada, jer nam slijedi dječja bolnica Srebrenjak koja se priprema, gdje očekujemo novih 375 milijuna kuna, a također ne odustajemo jer pripremamo teren za financiranje izgradnje žičare bespovratnim sredstvima i vjerujem da će se moći pronaći mogućnost u okviru ovih postojećih programa koje ministarstva imaju, da se isprebacuju neke stavke koje nisu potrošene, te da pronađemo način da se ih to isfinancira. Ako ne uspijemo, a iako vjerujemo i da ćemo sve od sebe da uspijemo sa time, onda ćemo rebalansom proračuna morati osigurati sredstva za žičaru. Moramo naglasiti, što je jako važno, dobra suradnja sa Ministarstvom mora, prometa i infrastrukture i Ministarstvom regionalnog razvoja, čiji timovi su zajedno sa našim timom radili na pripremi i prijavi ovog projekta. Evo, na kraju smo svi uspjeli da imamo jedan jako značajan rezultat. Naravno da se na ovome neće stati, jer mi smo, pored odobrenih, recimo, uzet ću samo primjer nekih većih stvari, na primjer 105 milijuna kuna za energetsku obnovu javnih zgrada, pored odobrenih 70 milijuna kuna za spremnike za otpad. Slijedi nam i rekonstrukcija tramvajske infrastrukture, modernizacija tramvajske infrastrukture koja će uključiti rekonstrukciju spravljačkih stanica za preko 200 milijuna kuna. Zatim mjere za gospodarenje otpadom, gdje smo skoro završili kompletnu pripremu, oko 200 milijuna kuna i još cijeli niz drugih projekata koji su u tijeku ili koji se tek pripremaju. S obzirom da je bilo dosta natpisa oko troškova rotora, smatrali smo potrebnim pojasniti pogotovo ovu strukturu prijave i evo, još jedan put hvala, iskoristit ću priliku, hvala našem timu koji je na tome radio. I hvala naravno gradonačelniku koji je to pokrenuo na početku, još prije godinu dana. Evo to, hvala. Možda samo pitanje, gospodine, mislim pitanje, to mi sam radio za jedan, u biti sve ste rekli, ali evo, dakle, ove godine oko preko milijardu kuna je aplicirano, u biti projekat prijavljeno, dakle, nabrojali ste neka, sve zajedno preko milijardu kuna, ako se ne važno prelazi. Da. Ja sam samo nabrojala neke, ali bit će toga još. Da, svakako preko milijardu kuna, da. Baš tako. Može? Može. Možemo krenuti s pitanjima, izvolite. Dobro, Vladana Čivić, RTL. Zanima me, vezano uz takozvani zagrebački mehekel, odnosno gradnje u gradu, stoji još uvijek obje ponude koje ste bili najavili na Buj i
baje na stolu ili ste se već odlučili, to mi je prvo pitanje. I ostaje li grad još uvijek pri raspisanoj dokumentaciji projektnoj za Zagrebački velesajam, kako je najavljeno 2015. Hvala lijepo. Ja razumijem, prije svega vas sam skupa pozdravio, razumijem vašu znatnu želju. Kao s kojim avionom sam putovao u Dubaji i kada sam stigao, niste vi te srećne da vas ne vratim. To su me pitali kad sam spustio se na zračnu luku, doktor Franjo Tuđman. Žalim se na ovo. Razumijem vašu znatnu želju oko toga. Ali ja vam ne mogu ništa reći. Ne da moram zbog toga što treba biti zakončan, zbog toga što metodičko iskustvo uči tome. Imam previše godina. Jedini sam čovjek u Hrvatskoj 90. aktivnoj politici visokoj. 28 godina i 1.6. ću biti 15 godina, to sam najbolji čovjek za upravljanje gradom Zagreba. Sve ono što smo napili građani znaju. I potvrdili su to i revolucionirali i nagradili kroz 6 mandata. Što se tiče projekta Zagreb City ili Manhattan, kako sam ga kolokvijalno nazvao, to je moja originalna ideja, kao što su originalne ideje bile još projekti ovih 19 godina, koje smo zabilježili od 90. do 2000. u knjizi Zagrebačke monografije 10 godina, zlatog desetljeća, a početka iduće godine ćemo to početi raditi drugu knjigu, još 10 godina, druge 10 godina, pa ćemo to nazvati 20 godina Zagrebačkog desetljeća, neki to zovu Zagreb prije Bandića i poslije Bandića. Vratimo se na Zagreb City. Ništa vam ne mogu reći. Bili smo u Dubaju, vidjeli kako se živi, radi i radi grad. Dobro je da smo otišli tamo. Još isto će tako biti dobro da smo zakazali jedan idući tjedan. Ispravite se. Da sa kolegama, sastanak sa kolegama iz Bujga. Mi smo zatvorili vrata. U svakom slučaju reći samo dvije rečenice. Ljudi iz Ureda za strategiju, Zavoda za planiranje, Ureda za izgradnju, Ureda za imovinu, katastru, su dobili zadaću na plohi od 1.100.000 kvadrata. Napravimo projekt koji će biti na ponos građana ovog grada i ostati zlatnim slovima zapisano kod ovoga grada. Kao što su zapisane zlatnim slovima fontane Milana Anuša iz 906. godine, odnosno ne, Mušinskog iz 906. godine, on je na Zrinjevcu, tako će biti i taj projekt koji se ja uvjeren da ćemo realizirati na Velesaju. I zadnja rečenica što se tiče Velesajma, redizajna Zagrebačkog Velesajma, taj cjeloviti projekt Zagrebačkog Citya uključuje ili inkorporira, da budem ja sad malo pismeniji i načitaniji, da govori hrvatski riječi koji nije inkorporaniji, to ljepše zvuči ovako pa sam malo pametniji, još da stavi naočale da dobi još pismeniji. Još više kao škole sam završio, jer kad čovjek nosi naočale kao u moj vijeku, onda je pročito puno više knjiga od njih. Ali imam i ja naučen, pitan i ja ponekad. Znači, redizajn Zagrebačkog Velesajma je inkorporiran u cjelovito rješenje Zagrebačkog City. Na plovi od 8 hektara, omeđenoj na zapadu, Savinjom WC Holjevca, na istoku Calu, lijesno Zagrebačkog Velesajma, na jugu sa Harington Koninom i na sjeveru Hipodromom, na plovi od 8 hektara treba nikruti kongresni centar, i sve sadržajne sastavnice budućeg Zagrebačkog Velesajma. A na ostali milijone nešto kvadrata se treba realizirati Zagreb City. Seli se hipodrom, seli se igralište lokomotive, ruši se Velesajam, ravna se zemljom, kao što smo rekli. Vidim da se održavaju već okrugli stolovi, udruženje arhitekata organizira svoje veče. Ja pozdravljam sve koji mogu doprinijeti da taj projekt uspije i da bude što bolje. Saslušat ćemo sve, ponude sve razmotriti, donesti najbolju, da koristi dobrobit građana ovoga grada. Ono što mi ulažemo, to je neprocjenjivo,
a to je 30% najmanje investicije, to je 1.100.000 kvadrata zemlje, najdragocenije, na najbolje lokacije. Suludo bi bilo da gledamo 20 konja, 4 štala i jedan hangar na površini 550.000 kvadrata hipodrom, da se ja bi prazni. To ni pijani milijarderi ne bi dozvolili. Mi jesmo. Nismo ni pijani, a nismo ni milijarderi prema tome što prija. Krenemo u to, riječemo, to je realizirano. To je milenijski projekt. I kada to realiziramo, ja ću onda niću penziju. To znači završeno da se radimo. Evo, hvala ti. Može. Evo, možda sam ja malo manje načitana od vas, nisam baš dobro shvatila. Znači, ako se, je li grad ipak ostao onda pri ovoj raspisanoj dokumentaciji za Zagrebački velesajam iz 2015. jer sad ste rekli da se velesajam će se sravniti sa zemljom. Tamo imaju ti neki paviljoni koji se kao ne bi smjeli birati. Natječaj ništa ne znači. I ništa nismo prihvatili. Mi govorimo o redizajnu Zagrebačkog velesajma zadnjih 60 godina. A ga nikad nismo napravili. Ništa nije prihvaćeno. I sad ne prođe vi mi bi posebno načitani, nije ni ono što tamo je, je ništa. A ono što će tamo biti, bit će najljepše u Evropi. To je jedina mala razlika. Ne ostaje mi ni pričeno. Radimo novo. Ništa taj natječaj nije definirao. Ovaj 2015? Ništa nije definirao. Mi smo imali jedinu dvogljenje gdje ćemo raditi kompresni centar. Hoćemo ga raditi na zemlji od Kukljanova i Medike ispod hotela Vesti na južnoj strani gdje su tamo kompresi i grada Medike koje smo kupili. Ili ćemo, jel dobro govorim, ili ćemo ga graditi na parkingu istočne strane Zagrebačkog velesajma o kojem sam govorio. Ovim smo definitivno odlučili da u sadržaju tog budućeg Zagreb City-a i redizajna Zagrebačkog velesajma kongresni centar inkorporiramo kao gradski projekt i sadržaj u taj projekt. Investitori koji se budu pojavili, bilo iz Dubaja, bilo iz Bujga, iz Francuske, će definirati na maksimalnoj cijeni bruto razvijene površine, to sam dao nalog da se u prostorno-planskoj dokumentaciji ugradi, da se tamo može razviti maksimalni BRP. Ako neko hoće napraviti nebude od 200 katova, da ga napravi. Zašto Zagreb ne bi imao jedan nebude od 200 katova i gledao Zagreb i tičije perspektive? Pa koja poživi, možda gore, možda sam udenimo jednu kancelariju za jednosti. 20 godina, zapisite mene nakon 20 godina, izgledat će bolje nego danas. Mi gledamo doslovno cijeli grad i projekte koje smo realizirali zajedno. Kud veće sreće. A kako mene Bog čuva i mazi, može se to dogoditi. Možda sam pitanje još vezano s toga. Svoje vremeno ste tamo najavili kad je Hrvatska se plasirala u finale svjetskog prvenstva gradnju stadiona. Isto je bila velika na preskonferencija i to. Na kraju se to mijenjalo, spominjalo se i Vlada, ali evo sad se dakle definitivno onda odustaje od stadiona na Kajzerici s obzirom na ovaj projekt ili... A ja sam tada rekao, ponovili ste ono što sam rekao, da će biti stadion južno od Save, a nisam rekao gdje, pogledajte s njim. Jer ih upravo sam govorio i računao na glavu. Znači, bilo na mrežu lokomotive prije. Da, bilo je prije, da. Ali pameti i predlog uvijek krvo potrošao. Ja znam i potrošao je pameti od sve. To se može opravdati sa novim izvjerom kupa, da se tamo ucrta. I drugo, da stadio napred malo domašaja centra grada i da ne radimo gužve prometne u gradu. Svi ljudi koji trebaju doći na budući stadion, i on 30 ili 35.000 košta on, 40 ili 45 milijuna eura, jer za 1000 eura po stolici se može napraviti dobar stadion, da visi od kapaciteta, ako je 30.000, to je 45 milijuna eura, se može napraviti na glavu. Svi ljudi koji dolaze u Zagreb, dođu na Texan, osim Zagrebčana, ne moraju ići u grad. Kud je pše sreće. Ako dolaze sa istoka, idu na Lučko, idu na Vlato, idu na Slavonje. Ako dođu iz Dalmacije,
idu na Jadransku aveniju, Lučko, dođu, idu u Dalmaciju. Ako dolaze iz Istre, idu na Lučko, vraćaju se iz Istre. Ukoliko dođu naši ljudi izvana, idu na Breganu, vraćaju se na Breganu natrag. Za oni koji žele posjetiti koga u gradu, koji će u gradu. Znači, idealna lokacija, Blato je blagodana lokacija za nacionalni stadion. I mislim da nacionalni stadion pravi, treba biti u gradu Zagreb. Evo, to sam rekao, tada ostajem kod toga. Ali to možemo riješiti u sinergiji zajedništva Vlada Republike Hrvatske, Hrvatski nogometni savez i grad Zagreb. I Dinamo, na koncu. Gradonačelniče, evo Domagoj Mikić, Nova TV. Pitanje vezano za sljemensku žičaru. Oporba je jučer održala pres konferenciju, kažu nedostaje 270 milijuna kuna. Koji je vaš komentar na to? Imate li vi osigurana sva sredstva? Nemam ja komentara na oporbu, niti me to zanima. Oporba je gore i gavljava. Ja sam gore radio s Bargerom. Uvijek neko jambra, neko radi. Nemam komentara, osim onoga što je gospođa Mirka Jozić rekao. Dakle, imate osigurana sredstva za sve projekte. Već je gospođa Jozić odgovorila na to pitanje, ako ste bili koncentrirani, ja ću ponoviti radi vas i ostalo. Žmikat ćemo do kraja sredstva iz Evropske unije. Ono što ne osiguramo ćemo naći u rebalansu proračuna za žičar. Da li je to neozbiljno ako idete u neke projekte, nemate osiguran novac i pouzdate se u Europsku uniju i što mislim onda rebalansi? Ne da se pouzdam, nego ja vjerujem u Europsku uniju. Mi smo prije 6 godina došli u Europsku uniju da imamo koristi neke od Europske unije. Nismo mi ušli u Europsku uniju da za stolog ravnopravni, to je svojim okutu, posužnje. To iz oporbe vjerojatno da. Vidjet ćete listu za Europski parlament, kad će vam biti nešto jasno. Treba zastupati hrvatske interese u Brislu, a ne briselske u Hrvatskoj. A oni zastupaju manje više stranačke u Brislu. A lista koju bude prezentirala stranka Rada i solidarnosti će svojim sastavom jamčiti da se zastupaju hrvatski interesi u Brislu, a ne stranački, ni briselski. No dobro, vi imate rezervni plan. I tome ostaje papir uvijek. To partnerstvo se podrazumijeva. Partnerstvo, nema štetu Hrvatske. Dakle, ako ne upali Europska unija, imate rezervni plan, to je rebalans. Uvijek će upaliti. Za mene je čaša uvijek na pola puna. Ja ne bi dobio 6 mandata da tako ne razmišljam. Ja bi odostao onako pola prvog mandata. Morate biti umjereni optimisti ako ćete doći do cilja. 3 su stvari potrebne za lidera. Da vidite malo prije drugih, da donesete odluku malo prije drugih. I treće, da insistirate na provođenju te odluke do kraja. Lidera u Hrvatskoj nema koji imaju sve 3 sastavnice. Ima ih koji donesu odluku malo prije drugih. Odnosno, ima ih koji vide malo prije drugih, ali ne mogu donesti odluku malo prije drugih, oklijevaju. A još je manje onih ili skoro nema, koji imaju te 2 sastavnice i onda insistiraju na tome što malo prije vide i prije donesu odluku, insistiraju i realiziraju do kraja. Zastanu na pola puta. Ja si udvajam da imam sve 3 ove stvari. I zato nikad ne odustajem. Ko Isus, 3., 7. i 9. postaja, kleko i nastavio dalje. Završio je u grobu, ali duh je ostao. Nesalomljivi duh koji čovjeka tjera i ljubav pozitivna strast prema dalje. Ponovit ću dalje, to ću ponavljati dok god budem živ. Prezir i mržnja, moji politički suparnik, prema meni je ubod komarca za ljubav i dobrotu koju ja njim šaljem i emitiram. I ako je bilo šta treba u životu, ja sam na raspolaganju. Pola vlastitog tijela, pola krvi, samo da preživim. Ja ih razumijem. Oni to rade samo zato što nisu na mom mjestu. I to je jedini razlog što oni to rade. Ja ih potpuno ste razumijem. Samo da se još pitam, ako ćete morati ići u rebalans, ko će biti za kino, za novac? To je tehničko pitanje, o tome ćemo kad budemo radili rebalans. Dobro, da li imate neki plan, viziju? Imamo plan da one započete projekte, prioritetne projekte po zamisli gradonačelnika i gradske uprave realiziramo. A
oni drugi će pričekati 6 mjeseci ili godinu dana, ali ćemo njih realizirati. Vodit ćemo se isključivo prioritetnim projektima i stečenim pravima ljudi u gradu. Od socijalne solidarnosti, pravednosti do kapitalnih zagrebačkih projekata koji su pri kraju ili su započeli. A onda ćemo dalje. Im da ćemo računa o tajmingu. Ja nešto znam i o tajmingu. Inače bi ja ovaj posao operativne politike mogao predavati Sorboni. Sorboni, Oxfordu, Cambridgeu, Yaleu, Bokoniju, Stanfordu, gdje god hoće. I naplaćivati dobro. A možda i to je jednog dana. Možda je to kad možda zaradi neko neke novice. Nikad se ne zna. Hvala. Pitanje je, jeste li se uči sa svojim koalicijskim partnerom HDZ-om dogovorili oko osnivanja takozvanog sportskog holdinga, dakle, hoćete li sutra dobiti njihovu potporu ili ćete opet povući taj prijedlog dnevnog reda? Mi smo do prije mjesec dana se redovito sastajali sa koalicijom, biram riječ, koja u gradu je predstavljala većinu ili zastupala većinu. I unosila teret odgovornosti većine. Vidite da biram riječ, nisam potrebio vlast. Onda na vlast nećete čuti. Znači, teret odgovornosti u gledanju ovih grada. Za jednu trećinu imamo sad manje konsultacija, jer imamo samo jednog koalicijskog partnera. I redovito komuniciramo i u gradu i u županiji na državnoj razini. I praksa je da ono što radimo, razgovarate, dogovarate sa koalicijskim partnerima, ne komunicirate putem medija. Da u Vatikanu to rade, ne bi 2000 godina opstao u Vatikanu i crkva. Ono što se razgovara javno, ne komunicira se preko medija, a još manje koalicijski partneri koaliciju preko, komuniciraju preko medija. Pa ću vas morati tu zakinuti, morat ću vas razočarati. Radni sastav, jedan u nizu. A predsjednik Mikulić, i to nije bitno, i to nije bitno gdje se nađe. Na Jelačić placu, Filometrovskoj, to je Stjepana Radića 1, u Kuševcu, Rotoni, bilo gdje. Tako je sve. Je li kada se ubitovao svog čovjeka na čelo te tvrtke buduće, kao uvijek ga podrže prijedlog? I kao da mene ne slušate. Ali to je vaše pravo, što vam ja pokazujem. Evo, s obzirom na gradonačelnik Morić i mi svi radimo s imena, predlažemo još jedno pitanje, da ste završili. Ivana Kopčić, jedan pitanje za gospodina Bandića. Prije nekoliko godina muzička, odnosno glazbena akademija u gradu Zagrebu se prebacila iz derobnog prostora, poprilično derobnog prostora, na Trg Republike Hrvatske. Grad Zagreb je izdvojio novce i sad je tamo poprilično jedna moderna zgrada. Oni danas u znak zahvalnosti žele, traže od Senata Sveučilišta u Zagrebu da vi dobijete počasni doktorat, da postanete doktorat Sveučilišta u Zagrebu. Ok, to znamo od jučer, vi ste za to samo rekli kibi i dabi. U međuvremenu puno se stručnjaka tu prijavili nekih doktora znanosti koji su svakog suprotiv, organizira se i prosvjed i slično, ali čini mi se da ste zapravo vi o kojem se tu radi rekli najmanje o tome. Pa što zapravo vi mislite o cijelom tom slučaju? Biste li vi uopće željeli taj učestni doktorat? Samo budale pričaju o sebi. Pustite druge da pričaju o Bandiću. Bandića ne trebaju nagrade, nego nagrade trebaju Bandića. Što da ponovim? Nagrade Bandiću ne trebaju, nego nagrade trebaju Bandića. Hvala vam svima na dolasku i doviđenju.